čitao sam svjedočanca o padu Prijedora. I tamo se kaže da jedna informacija, parabolje informacije, prolaze kroz grad, idu za Hrvatsku, defiluju i tako dalje. I samo jedan dan ostanu u gradu i kažu ovo je naš grad, naša policija, naš radio, sve naše jednom. Kako ste vi to predovitrali? Pa kao što je poznato, u Prijedoru je napravljen prvi genocid, znači dolinom rijeke Save je dobro dijelo Une oko Novog, to je po meni veći genocid nego, mislim veći genocid nego što je u Srebrenici bio. Možete zamisliti da jedna puška nije upalila, a da su desetine hiljada ljudi civila iz Kučaja za Deni stavljali u logore i da je tim danima, znači bez ikakvog sukoba ubijeno negdje 3,5 hiljade ljudi. To je upravo ovo o čemu sam ja pričao, zašto se Prijedor i ti dijelovi gore nisu mogli obraniti. Jer najviše tog naoružanja i ti tenkova i ti rezervista koji su se vratili iz Slovenije i dijelova, ovi dijelova Hrvatske su stacionirani u toj Banja Lučkoj, da kažem, regiji. Nažalost, sad ću vam ja reći, ubijeno je 3,5 hiljade ljudi bez metka, a u cijelom ratu u Unsko-Savskom kantonu mi borim se pogrunili se negdje kao vojnika u 3,5 hiljade do 4. Znači, ipak da smo se tamo organizirali, da smo bili bolje organizirani, ipak bi se čuvali određene dijelove teritorije, a vjerovatno narod nije imao tamo ko pokrenuti. Jedan dio gore Kozarca se je bio pokušao suprostaviti. Neko to kaže da su izdani od Prijedora, neko kaže ovo, neko kaže ono. Međutim, nažalost, taj narod je dole pobijen, a puška nije ni metak nije ni opaljen. Pa ćemo se sjetiti bijeli traka, sjećamo se ubijene djece, sjećamo se Tomašica, svi logora koji su gore bili, sjećamo se i streljanja na ovim količanskim milostinama koje su vama ovdje blizu. Zašto ovo pričam? Ovo pričam tamo gdje smo se organizirali, gdje smo bili odlučni, tu smo i opstali. Nažalost, to se nije desilo na ovom dijelu od Banja Luke, pa čak i Krupa je odno vrijeme pala, jer pojedinci su govorili, pa ja ću da branim se i da pucam kad dođu do moje kuće, nažalost. I to je tako bilo iz početka. Međutim, opet hvala dragom Allahu, bilo je i oni koji su došli, koji su ponudili svoje znanje i zajedno s svojim ostalima da su organizirali, onda smo sa svojom vjerovukavnošću, svojom radošću, svojim znanjem uspio da se organiziramo i da pružimo otpor, da napravimo te male glave s kojih smo kasnije obukali i krenuli u oslobađanje naše zemlje.